U Livnu je danas svečano obilježena 32. obljetnica obrane Livna i Livanjskog kraja u Domovinskom ratu. Livnjaci i njihovi gosti prigodnom svečanosti prisjetili su se travanjskih dana 92. kada su stali jedan uz drugog i obranili Livno. Najveći i najteži neprijateljski napadi na Livnu u Domovinskom ratu zbili su se od 13. do 23. travnja 1992. godine. Napad iz pravca Glamočkog polja je odbijen 13. travnja, dok su se najteže borbe vodile 23. travnja 92. kad je neprijatelj pokušao zauzeti Livno iz dva smjera kroz Livanjsko polje. Hrabrošću i požrtvovnošću livanjskih branitelja zaustavljeni su u selima Rujan i Čelebić. Od oka sam nanišanio maljutku i zanemario što su nas učili u vojsci. Ispalio sam prvu Božjom rukom i izravno je pogodila i uništila kupolu tenka. Svjedoči to 32 godine kasnije osjećanin Mario Nađ, počasni građanin Livna, čovjek koji je svojim pogocima i uništavanjem dvaju tenkova te jednog oklopnog transportera promijenio tijek ratovanja na livenskoj bojišnici. Nemaš puno vremena za razmišljati, moraš djelovati, tako da moj strah je samo meni učinio bolje i da budem snažni i da mogu djelovati po neprijateljskim snagama, što sam i uspio zahvaljujući danu, vremenu, Božjoj ruci, Božjoj pomoći ljudima ovdje koji su sa mnom bili oko mene, HVO, znači Vinkovačka skupina, Crne mambe, naši gromovi, znači ljudi Livanjskog kraja koji su se borili za Hrvatsku, mi smo dali svoj mali obol na ovom ratištu. Veliko strateško značenje u neprijateljskim planovima imalo je potencijalno zauzimanje Livna, pa su osim hrabrih Livnjaka Livno branili ostali dragovoljci Hrvatske vojske i HVO-a. Jedan naš pripadnik je poginuo u Rujanima, Stipe Rimac, na kućnom pragu svoga tate. Drugi naš pripadnik, Ivica Rimac, je poginuo u Čelebiću, isto na Čačinovom pragu. Ne samo da smo tužni, mi smo ponosni što se možemo doći ovdje, nakloniti svim žrtvama, zahvali se roditeljima, da budu ponosni što su dali takve sinove. Središnja svečanost proslave 32. obljetnice obrane Livna započela je svetom misom i svečanim mimohodom, a nastavljena svečanom sjednicom na kojoj su se Livnjaci i njihovi gosti prisjetili herojstava branitelja Livna. Odana je počast poginulim i umrlim braniteljima koji su dali najviši doprinos u očuvanju najvećih vrijednosti. To su bili s jedne strane teška vremena, vrijeme patnje, boli, odricanja i žrtve, jer su mnogi dali svoje živote, evo, braneći svoj dom i gradeći zapravo bolju budućnost za sve nas. Ali jednako tako i sa ovim odmakom sa 32 godine kažemo da je ovo vrijeme ponosa i vrijeme slave, jer doista ta hrabrost i odlučnost, volja, želja, nada i vjera hrvatskog branitelja je bila doista jača od svakog oružja. I ovaj dan danas svjedoči koliko su ti travanjski dani te 92. godine bili važni za naš kraj, za naše Livno, za naše ljude. Svjedoči ovaj dan. Brojni građani, Livnjaci, prijatelji, gosti došli su u naše Livno da zajedno obilježimo taj dan, da pokažemo opet jedno zajedništvo sjećajući se tih dana, prije svega naših branitelja, poginulih, nestalih, umrlih, sa jednom zahvalom svih nas za ono što su nam pružili i što mi danas baštinimo. To nam ne daje za pravo da se uljuljamo, uspavamo, već da budemo aktivni, da zajedno imamo jedan cilj, a to je naše Livno slobodno, mirno i kao zalog budućim generacijama. Obilježavanje 32. obljetnice Dana obrane Livna nastavljeno je nakon svečane sjednice u Rujanima i Čelebiću, svetim misama i prigodnim druženjem branitelja koji su nekoć u tim livenskim selima branili i obranili svoje Livno.